I za sam kraj ove tematske cjeline, kratko bih se usmjerila na takozvano kritično i kreativno mišljenje. Kritičko mišljenje je traganje za dubljim značenjima problema, otvorenost prema različitim pristupima i perspektivama, odlučivanje vjerovati ili ne. Ako se sjetite prve tematske cjeline, tamo smo o kritičkom mišljenju, o trikovima pri argumentiranju dosta govorili. Znači, sve su to vještine kritičkog mišljenja i odlike znanstvenog načina razmišljanja. Stenberg tako navodi 4 vještine kritičkog mišljenja koje bi trebalo istraživanjima provjeriti. To je prikupljanje informacija, korištenje neformalnog znanja, razmišljanje u skupini ljudi, te razvijanje dugotrajnih pristupa za dugotrajne probleme. A kreativno mišljenje, još se naziva i divergentnim mišljenjem, je sposobnost razmišljanja na nov način i pronalaženje jedinstvenih rješenja za postavljene probleme.